here come the turbo dogs. They're always making a splash. You never know what'll happen on the racetrack. To pull ahead in the race, they're gonna have to be quick. And watch out for Strut's tricks. Turbo dog, hear the crowd shout. Turbo dog, going up. Turbo 6 Stratova prijevara. E, dečki, možete mi pomoći ugraditi sirenu? Vrenčini ju je naručio, model Super 4000 za mene. Wow, model Super 4000? Pa to je predivno! Da, ali radi li? Vrijeme je da otkrijemo. Da, radi. Stingber, jesi dobro? Kakva sirena? Wow. Čekajte, ljubitelji utrka, na trkalištu je došlo do nesreće. To je bila buka i pol! Ne, Strat, više je zvučalo kao au, a! Rekao sam au, jer me boli. Oprosti, Strat. Nisam znao da će sirena biti tako glasna. Jesi dobro? Nisam. Biće bolje da te odvedemo do kluba. Au, moje stopalo! Evo, ovo će biti udobnije. Strat, ako ti bilo što bude trebalo, bilo što, samo trebaš tražiti. E, pa sad kad si spomenuo hot dog i strip bi bilo lijepo. Riješit ćemo to. Može pomoć? Naravno. Sve za ozlijeđenoga. Strava. Na ovo bi se pas mogao naviknuti. Izvoli. Hvala. Doći ćemo te obići odmah ujutro. Drži se. Moje stopalo. Više ne boli. Bol je prošla. Ništa mu nije. Bolje sam. Čekaj malo. Ako sam bolje, onda me drugi neće služiti. A to znači nema više pića, hodogova, ni stripova. Osim ako... Slobodno! Oh, bol, ta agonija! Prijatelju, što je bilo? Pokušao sam doći do daljinskog... O, koji je to borac? Ali moraš nam dopustiti da se brinemo o tebi dok se ne oporaviš. Ali koliko dugo? Koliko god treba. Hej, a što kažeš na jedan sladoledić? Super! Lociraj sladoledarski kamion. Odmah! Lociram sladoledarski kamion. Ok, izađite na izlaznoj rampi B, skrenite lijevo u aveniju igračaka i ondje ćete ga naći. Hvala. Nema na čemu. Jedan turbo kornet. Hvala. Uslast. Držat za sladoled, molim. Dobro si se sjetila. Sladoled se topi. Hladan zrak, molim. Ekstra hladan zrak. Stiže odmah. Koja je najbliža trkaća staza? Natrag do kluba. Najkraći put, trkalište 4, jedna cesta sjeverno. To krećem. Sigurnosni pojasevi vezani. Upozorenje, pile prelazi cestu. Bok, Strat, donio sam ti stvari koje si tražio. Evo medvjedića kojeg si tražio da ti pravi društvo.
Stingbird, nisam to tražio. Okej, u redu je, svejedno ću ga uzeti. I kako ta tvoja stara šapa? A, grozno, stvarno boli. Gotovo poželim da i mene boli. Pogledaj sve te guba stvari. Domec, moj sladoled. Što ti se dogodilo? Upalo sam klimu da najjače da se otopi. Hvala, Max. Aha, nema mrvica? Odmah ću se vratiti. Možemo još nešto učiniti za tebe, Strat? Pa, zapravo, moj bi auto trebalo dobro očistiti. Ne zaboravite provjeriti ulje. Moj auto! Ne brini, ja ću očistiti. Treba li ti još nešto prije nego odemo? Ne, za sad je dobro, ali kasnije navratite, možda mi ponestane kokica. Naravno, Strat. Vidimo se kasnije. Okej, ne moraš me tako gledati. Što? Okej, u redu. Znam da varam svoje prijatelje, ali tako se dobro zabavljam. U čemu je problem? Ou, svrbi me stopalo. Tako je bolje. Ne brini se, svima ću reći da sam bolje. Sutra. Ili preko sutra. Ali do tad... Ne mogu vjerovati. Stratovo stopalo je u redu. On može hodati. Cijelo je vrijeme glumio. Moram reći ostalima. Kažeš, Strat nije ozlijeđen? Koji prevarant? Gurnimo bananu u njegovu ispušnu cijev. Ne to, ali možemo nešto drugo. Vrijeme je za Stratovo priznanje. Ako on može biti lukav, možemo i mi. Kako to misliš? Okej, svi znamo da mu je stopalo dobro. Ali on ne zna da mi znamo. Tako je. Imam plan. Prvo, mi ćemo ovako. Bok, Strat, kako tvoja šapica? O, još uvijek boli. Znaš, nazvala sam svoju baku i rekla mi je lijek za bolno stopalo. Legni na trbuh i podigni nogu. Ovako. Ovo nije baš udobno. Nema TV-a i stripova. Moraš odmarati. Ali što da radim cijeli dan? Želiš se oporaviti, zar ne? Ej, društvo, jeste čuli novost? Vrijeme je za drugi dio plana. O, Ump je unio u raspored za danas poslijepodne još jednu utrku. Da, to će biti odlično! Sadrži dvostruku petlju! Ja volim petlje, one su mi najdraže. Znam, baš teta što ćeš morati propustiti veliku utrku. Neću je propustiti, bit ću spreman. Ne možeš se utrkivati s bolnim stopalom. Sjeti se, moraš odmarati. Da. Ljubitelji utrka, poslušajte vijest. Strat neće sudjelovati u odličnoj utrci s dvostrukom petljom zbog ozljede. Osim ako mi se stopalo ne oporavi. Recept tvoje bake djeluje. A ne, baka je rekla da će to trajati tjednima i tjednima. Sjeti se, pretrpio si stvarno ružnu ozljedu. Okej. Vidimo se kasnije. Da, bio si u pravu, nisam trebao lagati. Hej, društvo, što radite ovdje? Ne možemo se utrkivati kad znamo da si ti ozlijeđen. Wow, stvarno biste to učinili za mene? O, ne mogu više! Mojem stopalu nije ništa. Boljelo me, ali je bol onda prestala. Ali bilo je tako zabavno kad ste se svi brinuli o meni. Nisam htio da prestane. Da, shvatili smo to. Ružno od tebe što si se pretvarao da te boli. Thank you.
Žao mi je, društvo, stvarno. Mogu se sad utrkivati? Nema utrke s dvostrukom petljom. Izmislili smo to da te natjeramo da nam priznaš da si lagao. Hoćete reći da ste me prevarili od svih pokvarenih? Okej, zaslužio sam to. Kad bi vam se barem mogao nekako iskupiti... Imamo ideju. Recimo deš. Mislili smo da bismo mogli imati vlastitu utrku s dvostrukom petljom i da bi ti mogao biti zadužen za organizaciju zabave. Da! Nema problema. Što god želite. Turbo psi se približavaju stazom. I ulaze u petlju. Izgleda zabavno. Nadam se da se nisu previše najeli prije ove utrke. Mogu dobiti još, molim te? Daj mi rastresi jastuk. Ja bi još jedan hot dog. A meni daj malo kreme za sunčanje. Počinjem se guliti.